Osijek probudi ljubavi. Moj grad Osijek dugo, dugo, dugo spava. To nije san. Drveta, grma, travke koji krenu u kasnu jesen traje cijelu zimu, a prestaje u proljeće kad grane sunce. To je san koji prisilno počeo prvim mecima, granatama, kad je prije 20 godina počeo rat. Mnogi su ranjeni, a svi su zaboravili na osmijeh. Grad nije samo tvrđa, kod katedrala, Drava, šetnica, mostovi i parkovi, trgovi i ulice. Grad čine ljudi koji u njemu obitavaju. Naš Osijek je prekrasan kad se čuje dječja vika, brujanje rola, smijeh šetača, zvuk gitare i pjesma mladih na promenadi. Naši borci nisu dali život da mi spavamo, živimo. Najvažnije je ono što se nikad ne može platiti novcem. Toplina, prihvaćanje, prijateljstvo. Cvijet treba sunca da bi postao cvijet, a čovjek treba ljubav da bi postao čovjek. Zato pokušaj svaki dan iznova voljeti ljude oko sebe. Kada tako činiš i ptići pjev je ljepši i trava je sva zelenila, dragi moji sugrađani. Ne čekajte proljeće da se probudite sa biljkama, već izađite kuća, domova i iz svoja sna. Već danas, sada pjevajte i plešite od sreće, jer čovjekom postaje samo po ljubavi. Kupovna moć sreće zove se ljubav. Ljubav imamo svakako. Ljubav prema Bogu, prema djetetu, prema roditeljima, prema invalidima, prema šećerašima, prema prijateljima, prema baki, djedu, prema tetki, prema tetku, prema ujni i uji, prema svim životinjama, bolesnicima, beskućnicima, curama, dečkima, oni koji su ostali bez oba roditelja itd. Ne bojte se dijeliti ljubav oko sebe, jer ona se ne troši, već se umnoži kad ju se dijeli.